Kristina Kija Kockar ovogodišnji odmor na hrvatskoj obali neće pamtiti po dobrom. Mlada pjevačica odlučila se na odmor sa kolegicom u Poreču, gdje je zadesila velika neugodnost. Naime, Kija je pokradena u jednom restoranu kada je lopov odnio njezinu torbu u kojoj se nalazilo 1500 eura gotovine, ali i sve kartice kao i svi dokumenti. Prilikom večere sa prijateljicom, pjevačici je zazvonio telefon pa je izašla van kako bi u miru porazgovarala, a njena kolegica otišla do toaleta, što je bila idealna prilika za lopova. Kada su se vratile za stol, nastavile su razgovarati još pola sata, ne sluteći da su pokradene. Kija je shvatila da joj nema torbe tek kada je pozvala konobara da plati račun. Torba je bila okačena za stolicu na kojoj je ona sjedila. Kockareva je krađu odmah prijavila nadležnim organima, ali kako saznajemo, počinitelj još uvijek nije pronađen.